kako djeluje se kao trajno uzmojena na znamenu hrvatsku umjetnicu, pjevačicu s velikim međunarodnim. Dodjeljuje se svake godine i može se dodijeliti samo jednom u životu. Nagrada se sastoji od pisanog priznanja, medalje, veličine 8 cm, s reljefnim likom Ivice Trbine, koja je rad akademskog kipera Kosta Radovanija, te novčanog iznosa kojeg određuje upravni odbor HVG-a. Dobitnik nagrade Ivice Trbina mora biti državljanin Republike Hrvatske i član HVG-a. Dakle, sve ostaje u obitelji. O diplomi, dakle, žiri može dodijeliti i diplomu Ivice Trbina za posebno uspješan i zapažen umjetnički nastup u Republici Hrvatskoj u protekloj kalendarskoj godini, komornim, vokalnim, orkestralnim ili glazbeno-scenskim ansamblom, odnosno projektom. Kandidate za nagradu i diplomu mogu predlagati u raspisanom roku, glazbeno-kulturne ustanove, glazbeno-strukturne udruge, koji su u kazalištu, koji rade, svi ovdje vrlo dobro znamo koliko je kompleksan i zahtjevan
rad u kazalištu, da ništa neće funkcionirati ako samo na pozornici sve štima, nego moraš štimati u svim segmentima kazališta, doista svima, onda od srca hvala za to. Od umjetnika pa ne znam do vatrogasca u kazalištu, koji nam eto pomaže da onaj žar i plamen koji mora pozornici ne se ne pretvori u požar. Još bih se zahvalio i osobi koja je osmislila ovaj cijeli projekt, kako Marin Blažić čovjek pametno kaže, da to se ove konzorcije glazbenih kazališta, a to u stvari što znači? Znači samo da moramo računati na zajedništvo svih kazališta u našoj državi. Dakle, da se ne dijelimo, nego da zajedno pokušamo doći do pravih ciljeva. Ovo je prava potvrda da se to može, ovo je pilot projekt. Zamislite kako je dobar taj pilot koji nas je već odveo, već prvi put nas je odveo iz Hrvatske u Savolinu, što smo sad čuli da za Giant Skippy i Jarlipovicu su izvor jedno od najvećih opernih festivala u svijetu. Dakle, ovo je put koji je Marin otvorio, put koji doista trebali slijediti, put kojim bi naša hrvatska opera trebala ići. Na tom putu nećemo ga krčiti sjekirama i pivama, nego doista povjerenjem jedne koje moramo imati jedne u druge. I na kraju, da se nisam oduljio, trebam zahvaliti, a najmanje važno, trebam zahvaliti i našim domaćinima koji nam dodijeli u najocjenjivačkom sudu i Hrvatskom društvu glazbenih umjetnika, gospodinu Faku, tebi draga, vatrogasca koji imate isto ovoga. Hvala vam od srca, doista treba imati zbilja snage i ustrajna što se toliko ne izgleda, da se ustraje na tome da se procjenjuje i nagrađuje umjetničko stvaralaštvo u ovoj našoj zemlji. I da se sačuva, što je jako važno, da se sačuva doista pravi profesionalni kriterij kod dodavljenih nagrada. Dakle, hvala vima. A sad bih neka diple ovoga zakone nastavi glaciju. Hvala. Što reći nam ovako vrstu donatora, ali pokušat ću biti kratak, što mi nikad ne uspije, ali nema veze kako to reći. Hvala na nagradi, ja sam također dužnost ravnatelja opere Osijek preuzeo relativno nedavno, početkom travnja. Međutim, uzet ću si za zadovoljstvo da je za kursa nekoga koja je sudjelovao u tom projektu kao solist u Giant Skippy-u. Se prije svega zahvalim onima koji su pripremili taj projekt, to su moji prethodnici, maestro Filip Pavišić kao ravnatelj opere i gospođa Dražena Vrselja kao intendantica. I također bih iskoristio naravno ovu priliku da se zahvalim i čestitam gospodinu Blaževiću koji je to sve skupa osmislio, napravio fenomenalnu režiju, Anna Kina omogućio nam da radimo sa Anđelom i Supermanom, gospodinom Fabrizio Melanu, koji je mladi i potentni ansambal osječke opere poučio mnogim fenomenalnim trikovima, na tome stvarno puno hvala. Ne mogu, oni koji me poznaju znaju da ne mogu izdržati da ne spomenem Milku Trninu i ako bi neko od nas htio biti u vremenskom stroju, onda vjerujem da bi svi voljeli biti u onom trenutku Metropolite kad je ona pjevala sa Karuzom Tosku pod palicom Giacomo Puccinija, za čiju opet uvečera se među ostalog danas i među ostalog inače večer prijavila nagradu. I hvala vam u ime jednog mladog ansambla koji će vas još sa kojićim iznenaditi, pa nas možda još koja nagrada zapadne. I iskoristit ću priliku da još jednu i time ću pokušati završiti da je iz osobnog jedan moj osobni dojam kako je prekrasno kako se nama struci i umjetnicima životi isprepliču. Ja sam kao dijete u pelenama slušao zagrebački vitorski trio, budući da sam obiteljski povezan s njima. Isto tako sam sa kolegom Dorotićem često bio i u drugim podjelama i s njim proživio taj naš predivni, teški, okrni život. I mene su isto preplavile emocije, hvala vam što postoji ova nagrada. I kao što prstveno ratom moj kolega je rekao, idemo zajedno dalje. Hvala.